Evo nas, još smo uvijek na putu, tu smo negdje oko Beča. Putu za njih. Šoker ima sve pod kontrolom, reci nam malo mrave po putu, dok smo stigli i tako. Ja sam još uvijek u predinfarktnom stanju. Vozimo se sat i pol vremena na jednoj petlji oko Beča. Gospoda sprednji, gospodin Krešimir i gospodin Mlade ne znaju navigaciju čitati. Pa smo treći puta se na isto raskršće vratili, a dobro, evo, valjda smo sad iščupali. Pazite sad, kućite. Uglavnom, evo, još imamo skromnih 468 km. To sve piše, odgovorni krivac i njegov suvozač Andreas. Znači, Šoker je tenkista, tenkista, a u tenku nema navigacije, pa ga to malo, malo ga je to sjebalo. Uglavnom, evo, evo Adleru, tišina tamo, tišina, gledajte kartu tamo i navigaciju. Da. Nemojte da opet izrolamo 6 puta na isto raskršću. I tak, dokopat ćemo se, ako Bog da, piše po navigaciji da stižemo u 9:30, to što je okej, dok se smjestimo. Nadam se da nas neće puno gnjaviti. Ovaj, s tim protokolom UFC, oni uvijek imaju nekako pravilo. Čim dođeš neke potpisati skromni 700-800 postera, ne znam šta će toliko. Ali svaki put kad čim dođem odmah, to potpisivanje, ispunjavanje nekih, ne znam čega, bla bla upitnika, pa osiguranja, pa ovog, pa onog, to zna utušiti. Znači to je već večeras kad dođeš? To ne možeš izbjeći, to moram odmah i to ću dnevni slon dobiti, ali dobro, nemoj vesel. Šta da sutra čekam? Jo, sutra je, tako mi piše u rasporedu, Media Day, šta god to značilo. Zna se šta znači. Znaš šta ti znači. Od Adama i Eve, neki intervjui, razgovori, majke mi moje, ja više ne znam, ili sjedem potući nekim u kavezu, ili ovaj, ili primam Nobelovu nagradu u Štokholmu. Šta imam više, ja stvarno ne znam više šta je pričao. Biće opet Adleru, pitanje, a kako ste počeli? Ma znaš ono, kad, mislim, a to su stvarno pitanja, ne, gledaj, nikad nisam imao, snijedimo tih novinara koji prate s tim strancima, koji prate MMA, zaista su ljudi super ljubazni, korektni, a to znaju pitanja, ali doslovce, da li se možete prisjetiti koje boje bila Duda, vaša prva Duda kad su vas iz bolnice doneli, boja vašeg prvog bicikla, kad ste prvi učili bicikl, da ste pali u kanal s lijeve, s desne strane prvi put, tak, majke mi moje, ne znam, od Adama i Eve, malo se nasmiješ, normalno, otpuhneš, kažeš, dajte, molim vas, zadržimo priče oko ove borbe i tako. E, da li se možeš prisjetiti kad si ulazio prije 12 godina, ono, kakav je feeling bio i tako, znaš, ljudi hoće da pričam. Koji čarape svi imaju doma. Da, ne možeš vjerovati, jebote. To mi tako teško padne, kunem ti se, Stipe, odurno mi je to. Ali moram progutati, jebiga, to je dio posla i, ali to mi stvarno teško padne. Eto. Još pogotovo, znaš šta je problem? Problem je što, to sve moram na engleski govoriti, znaš što govoriti. Možeš biti skoncentriran ovako, onako, pa ti nekad zafali riječ, ja relativno dobro govorim engleski. Ali ovaj, ne mogu ja se naravno izraziti ko na materinje, normalno. Naravno. I ovaj, ja bi napravio bija cirkus tamo iz Afrikaciju, naravno, 5 puta veću, da ja mogu pričati hrvatski, ali opet, onda oni to ne bi razumjeli, ali nikad to ne može tako ispasti u prijevodu, kako sam ja rekao, originalu i tako dalje, ali da me to ubije, ubije me. A zato imamo četvrtak slobodan dan. Tako je. U četvrtak je UFC organizirao odlazak svih boraca, znači iz svih ekipa, to UFC da li časti, ne časti, nije bitno, treba ulaz plati, ali ne bitno to. UFC osigurao prijevoz i predviđen je dan, slobodan dan, radi odlaska u Auschwitz. Najjači logor smrti koji je ikad postojao na ovoj planeti. I to je jedno mjesto, evo, idemo i mi svi skupa, naravno. Mi ćemo ići vjerojatno s našim prijevozom, ćemo ići, to je nekih 35 km od Krakova. Znači da ne moramo čekati, službeni bus. Možda bi mi htjeli biti malo duže, možda bi htjeli biti malo kraće, ne znam. Ja sam već bio tamo 2009. imao sam priliku to vidjeti. To je jedno strašno mjesto, ali u doslovnom smislu te riječi, na mjesto na kojem svi trebamo osjetiti poniznost i pokloniti se svim tim žrtvama. Šta je tamo ljudi, nevinih ljudi, gotovo ogromna većina, 90% su bili civili, naravno ubijeno je nešto malo ruskih zarobljenika, ali u debeloj manjini su oni bili. To su uglavnom bile žene i djeca. Najstrašnija priča to za žene i djecu koje su odmah selekciju radili na onom, otićemo tamo u Birkenau, to je Auschwitz 2, u Birkenau gdje su na onoj po zlu legendarnom, jel, onom kolosijeku, gdje su tamo sortirali, ko je sposoban za rad, ko nije, ide direktno u plinsku komoru. Mislim, jedno strašno mjesto. Da se to događalo relativno, nedavno, ne znam, nekakvih 70 godina, to je Stipe nevjerojatno. To je nevjerojatno. To je nevjerojatno. Su ljudi takvi mogli biti zvijeri. Samo da kažem da smo u tunelu i zato smo da trenutno izgubili u Rakusi, ali vidiš se polu.
Znaš, izme, kad se sjetim malo majke moje, evo, stegne me, to mora biti malo sad, jednako, uvijek imamo neku zafrkanciju. Recimo, idemo s najnovijim Mercedesovim, kako se zove, minivan, kombi, kako hoćeš. Klimatizirao, navigacije, pa eto, ono, nikad doći, se kaže. Znaš, kako ono ljudima koji su putovali iz Zagreba, recimo te 41. kad te u točne vagone su ljude stavljali sa cijelom obitelji, ono zna gdje ide, malu djecu ima i zna šta ga čeka. Pa su po nekoliko dana putovali tim stočnim vagonima bez hrane, bez vode, zatvore, katastrofa. Kakav je čovjek čovjeku vuk, to ne daj Bože. I zato ćemo otići tamo svi, naravno svi ljudi to želite vidjeti, naravno, ali treba to doživjeti, to mjesto. I jednu posebno jezu sam tamo osjetio kad se uđe u tu plinsku komoru. To je nešto jezivo, jer miris smrti se osjeti s tim. Nekad jeziva hladnoća, strašno. Eto. Ajmo malo na vedrije teme. Ajde, ovo je baš neki crnjak. Petak. Petak je na programu samo vaganje, nakon toga odmor. Naravno da ćemo sve ove dane trenirati lagano. Ujutro lagano trčanje i stezanje. Lagani shadow box, malo ponoviti specijalke, malo tu i tamo koji je ulaz, malo high kickove da istegnemo i to i to. Tako isto je. Tako u petak, subotu i to ćemo isto lagano napraviti trening, lagano istrčavanje. 15 minuta, razgibat se malo, ponoviti high kickove da se bolje osjećamo i to je to. Čekamo nastup. Čekamo nastup, nedjelja rano ujutro. Kad se naspavamo, probudimo, ne ovisimo o avionu, nego imamo svoj prijevoz, idemo i metla. To je to. A reci mi, molim te, osvrni se na ovih... par naslova u novinama, danas smo pročitali. Jo, to smo se spili, čekaj, da vidim gdje je to. Ajde, proćemo do najljepšeg. Evo zadnja stranica Večernjeg. A boga mi je, baš je ljepotica, neobično lijepa. Znači, Japanka iz miješao braka Afroamerikanca i Japanke. Prelijepa je, stvarno lijepa, evo. Baš je, jela je, Saš, baš je egzotična ljepotica, stvarno lijepa. Možda malo za naš hrvatski, Koja pancima malo precrna, ne, ma ne, lijepo, samo možda malo...